predsjednik antikorupcijskog vijeća. Dobro. Kako gledate na mogućnost da Ivan Turudić postane glavni državni odvjetnik? Ja sam već davao izjave vezano uz to. U smislu funkcioniranja državnog odvjetništva ništa bitno se neće promijeniti. Dakle, mi imamo sada Plenkovićev kadar koji je držao u ladici predmet Žalac, Plenkovićeve miljenice kojeg je aktivirao Ured europskog javnog tužitelja. Time su prekršeni i hrvatski zakon i kazneni zakon i uredba Europske unije, dakle da sve malverzacije s europskim novcem morate dostaviti Olafu. To ništa naš DORH pod Zlatom Hrvoj Šipek nije napravio. Dakle, mi ćemo ponovno imati situaciju, dakle, i s Turudićem nekoga koji je blizak HDZ-u, samo će sada stvari biti malo transparentnije. Dakle, radi se o čovjeku kojeg se dugo veže uz HDZ, tako da će svima biti jasno kakav DORH imamo. Ali ja bih poručio gospodinu Turudiću, dakle, ako dođe na tu funkciju, čeka ga obračun sa ovom energetskom hobotnicom, dakle, čeka ga optužnica protiv Peruška i ostalih, dakle, neće mu biti lako, treba će tu nekako se opravdati pred javnosti, dakle, ako ništa ne činiš, a treba će i hrabrosti zaući u koštac s ovima koji su okupirali državu.